Povodom obilježavanja 21. februara Dana školstva na bosanskom jeziku u Sandžaku, danas je održana konsultativna sjednica Bošnjačkog prosvjetnog savjeta na kojoj je za predsjednika izabran Esad Džuđo, a za njegovog zamjenika profesor dr. Sead Šemsović. Savjet je stručno tijelo vijeća koje se bavi praćenjem razvoja i unapređivanja kvaliteta obrazovanja i odgoja u nastavi na bosanskom jeziku, predškolskog, osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja. Bošnjački prosvjetni savjet utvrđuje potrebe za studijskim programima na visokoškolskim ustanovama, inicira i daje preporuke nadležnim organima za otvaranje novih studijskih programa, naročito za grupu nacionalnih predmeta. Savjet može da obrazuje stalne i povremene komisije iz reda nastavnika, stručnih saradnika i drugih istaknutih stručnjaka i naučnika za pitanja obrazovanja od posebnog značaja i interesa za Bošnjake.